genotip 3A skoro 100%. Dakle, izlječivost je preko 85%, a da vam samo povučem paralelu, gnojna angina, kad vam dijete ima gnojnu anginu, liječite ga penicilinom, tu je isto tako izlječivost 85%, a svi mislimo da je to gnojna angina 100% izlječiva bolest. Dakle, genotipu 2 i 3 oni se upućuju na liječenje starom vrstom interferona, ali u slučaju ako ne uspije takvo liječenje, kao što se dogodilo sa gospodinom kojeg smo vidjeli u snimljenom prilogu, onda mu HZZO daje drugu šansu. U toj drugoj šansi on ima pravo na liječenje pegiliranim interferonom u kombinaciji sa ribavirinom, ali u tom slučaju njemu šanse za izlječenje nisu više 85%, nego između 30 i 40%. Dakle, činjenica je da postoji terapija, taj pegilirani interferon je kod nas registriran od 2003. godine. Ribavirin, ovaj drugi lijek koji se u obliku tableta uzima i još uvijek u Hrvatskoj doniraju farmaceutske kuće koje kod nas imaju registriran lijek. To su sada već 2 farmaceutske kuće i farmaceutska kuća svakome ko uzima ko dobija interferon, donira tabletice ribavirina, ali ni to neće biti dovijeka. I tome će se nemaju, oni su to napravili dok se probiju na naše tržište, ali i to će se uskoro početi plaćati. To su smjernice. Činjenica je da postoji Nacionalni odbor za borbu protiv virusnih hepatitisa koji okuplja vodeće stručnjake iz područja hepatologije, dakle infektologe, gastroenterologe, epidemiologe. Evo, ja imam čast da sam i ja kao predsjednica udruge oboljelih, članica tog nacionalnog odbora, i nacionalni odbor daje prijedloge Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje. U tim prijedlozima već ima više od 2 godine stoji da se pegilirani interferon odobri svim oboljelima od hepatitisa C, dakle da se ova terapija sa konvencionalnim interferonom potpuno napusti. Nažalost, mi smo jedna od rijetkih zemalja u Europi koja još uvijek za genotip 2 i 3 ne odobrava pegilirani interferon. Jedan od načina na koji bi se, kako bi rekla, Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje pomoglo da se očiste velike liste čekanja koji su po svim bolnicama i po svim gradovima i županijama, to je upravo ovako suradnja sa lokalnom upravom i samoupravom, kao što je rekao gospodin Radulović, da se pokuša dati novce, jedan dio grad, jedan dio županija, jedan dio su spremne i farmaceutske kuće dati, i da se očiste liste čekanja. Dakle, da se odjednom ide, u Splitu je to lista od 110 bolesnika, u Puli je, ne znam, isto sigurno, to se na desetine broji, to nije par ljudi koji čekaju liječenje. Takav primjer imamo, primjer grada Zadra. Zadar je ušao u jedan takav projekt, skoro će se ih završiti, kroz 12 mjeseci. Oni su na terapiju uzeli genotip i 2, i 3, i jedinice, i relapsere, i non-respondere, dakle sve one recimo koji nisu prije odgovorili na terapiju, i oni su sada kreću opet od nule, pa će im biti lakše, koliko toliko. Eto, to je to. Da. Evo, gospodine Raduloviću, je li grad Pula spreman dakle, primijeniti iskustvo grada Zadra? Mislim da, ja nisam konkretno upoznat, ali mi ćemo se uskoro konkretno upoznati sa tim rezultatima koje ima Zadar, i ta pozitivna iskustva ćemo u svakom slučaju primijeniti i na grad Pulu. I tu naravno trebamo se uključiti u problem detekcije bolesti, kao što je rečeno, ponuditi liječenje da svi oboljeli imaju jednak tretman bez obzira na genotipove i puteve zaraze. To je, mislim da o tome ne treba uopće diskutirati. Da trebamo nastojati da svako može dobiti taj pegilirani interferon, da to je standard svugdje poznat u svijetu, pa trebamo ga i mi, valjda. I ono što je struka. Struka mora doći na prvo mjesto. Lokal, grad Pula će se uključiti bez daljnjega u ovu problematiku. Ja se nadam da
u nekoj sljedećoj emisiji o ovom problemu ćemo imati neka druga iskustva, konkretna šta smo poduzeli u Puli. Ne? U redu, hvala. Dozvolite mi samo još trenutak da progovorim malo o diskriminaciji oboljelih od hepatitisa C. Evo, definitivno. Ćemo možda u drugom dijelu, ako možete samo... Može, nema problema. Hvala. Možda kažete nešto doktorice Nešinu o suradnji, dakle, Zavoda za javno zdravstvo, Opće bolnice i grada Pule. Pa Zavod za javno zdravstvo normalno radi svoj posao. Znači, epidemiološka služba koja dobiva prijave i iz bolnice i iz drugih izvora, ona odrađuje svoj epidemiološki posao. Laboratorijski dio zavoda, tamo se vrše testiranja i na HIV, i B i C hepatitis, prema tome i taj dio je pokriven. I to sve ide normalno, to je ono što bi rekli u skladu sa strukom, u skladu sa svime time. Mislim da najveći problem od svega ovoga je ipak terapija. Jer vidite, kod B hepatitisa postoji cjepivo i tamo se može čovjek zaštititi preventivno. Kod C hepatitisa ne postoji cjepivo, ali srećom postoji terapija. I onda bi trebalo upravo to iskoristiti da kad već ne postoji mogućnost zaštite sa cjepivom, da se zaštiti, odnosno na taj način se i zaštiti zapravo, jer svaki čovjek koji je vironoša, znači onaj koji ima viruse u sebi, on širi infekciju dalje. Prema tome, to bi trebalo biti i društvo zainteresirano i medicinski, ne samo onaj osobni dio da se čovjek izliječi, nego kao budući izvor zaraze. Evo, hvala za sada. Idemo na još jednu promidžbenu stanku, onda se ponovno vraćamo u treći dio emisije. Srijedom na programu TV Nove u 20 sati igrate se u Astro Kvizu. Otvaramo medijski prostor za slobodno iznošenje stavova mladih Pule. U emisiji Grafiti vi predlažete teme i vi sudjelujete u raspravama. Želiš li sudjelovati na snimanju emisije Grafiti na temu Profesor prijatelj ili Profesor predavač? Prijavi se sada na telefon 215 500. Ujedno pozivamo mlade da na isti broj telefona predlože teme o kojima žele raspravljati u sljedećim emisijama Grafiti. Nazovi, mikrofon te čeka. Već 10 godina s vama štedno-kreditna zadruga Zlatnik u Puli, Rovinju, Rijeci, Zadru, Splitu i Zagrebu. Stabilnost tvrtke jamči i sigurnost štednje uz najbolje kamate na tržištu. Uvijek na usluzi, bez gužve i čekanja, riješiti možemo svaku vašu potrebu. Zlatnik je jedna od najvećih i najjačih štedno-kreditnih zadruga u Republici Hrvatskoj i višestruki smo dobitnici godišnjih priznanja za uspješno poslovanje. Odobravamo gotovinske kredite uz kamatnu stopu već od 6,26% godišnje, a želite li oročiti štednju, u mogućnosti smo vam ponuditi kamatnu stopu i do 14% godišnje. Mislimo na svoju budućnost. Štedno-kreditna zadruga Zlatnik. Novo, Gardene, limacid u granulama za suzbijanje svih vrsta puževa golača i drugih štetnih vrsta puževa u povrću, rasadnicima, jagodama, vinogradima i voćnjacima, ratarskim usjevima i niskom ukrasnom bilju u polju i zaštićenom prostoru. Proizvođač Zapi, Padova, Italija. Zastupnik Barban Komerc. Napokon! Regional! Istarski magazin. Na svim kioscima, svakog 15. mjeseca. Politika, kultura, sport, zabava. Novina na svom mjestu. Regional! Uz jesensku akciju ovlašteni uvoznik i distributer Štil programa nudi vam kvalitetan servis uz stručno osoblje te opskrbu originalnim Štil dijelovima. Pripremite se jer jesen dolazi, a Štil je u tome vaš najbolji partner.